Nismo nastali neovisno, nastali smo iz potrebe da promijenimo stvari. U ovom trenutku imamo dvije stranke, jedna je pokazala da ne zna. Imate HDZ koji ničim nije pokazao da zna. Božo Petrov i Most iz Metkovića sada se okreću nacionalnoj razini. Nije to samo treći put, nego je to ispravan put. Ja sam se okružila s mladim ljudima koji su naša budućnost. U općini Gradec u 9 mjeseci saniran je dug od 2 milijuna kuna. U Omišu su štedjeli gotovo 10. U općini Tompojevci javna je rasvjeta radi uštede modernizirana LED tehnologijom. Sada se okreću i državnim problemima. Mi smo okrenuti problemima ekonomije, rješavanja prije svega problema nezaposlenosti, rješavanja problema dugova. Na mjesto načelnice općine Ružica Vukovac došla je prije 8 mjeseci. Naišla je na brojne probleme i milijunska nasljeđena dugovanja. Problem je što, nažalost, političari se bave politikanstvom, tako da ukoliko jedan nešto donosi s jedne strane, automatski mu ovi ostali ruše, bez obzira je li to dobro ili nije. Šteta. Mi doista živimo doslovce od sukoba do sukoba, a u isto vrijeme država propada. Sve vam se vrti, apsolutno sve u Republici Hrvatskoj oko dvije stvari. Jedna stvar je HNB, druga stvar je naše gospodarstvo. Tako da nije bilo puno sredstava za investicije, ali mi radimo projektnu dokumentaciju, neki su projekti već gotovi, čekamo natječaj, neke smo krenuli sami realizirati. Ova načelnica pokazuje da biti na čelu neke općine ne znači uživati u privilegijama i povlasticama, već da treba samo ozbiljno zasukati rukave. Vrtić u Kučićima trebao bi do kraja godine otvoriti vrata, a za sve je zaslužan omiški gradonačelnik koji je uzeo strankama u gradskom vijeću 100.000 kuna i uložio u ovaj projekt. Kriva je politika i političke stranke koji se igraju politikanstva i od njih smo i uzeli. Samo odgovornim, racionalnim poslovanjem i upravljanjem gradskim i općinskim financijama dođete u situaciju da rješavate pola duga u pola mandata. To jest rješavanje problema. Vi trebate napraviti da Hrvatska narodna banka bude suverena. Repozicionirati ulogu Hrvatske narodne banke. Da ona nije taoc nekih poslovnih banki koje su u stranome vlasništvu. Treba reformirati monetarni sustav. Time postanete monetarno neovisni. Most nije podjela. Most je i kao simbol i kao platforma nešto što povezuje ljude.